Toplo sunce koje udara u rodne vinograde, crkut ptica i miris sjena. Tko to nije osjetio, ne zna što je Slavonija. Još od prvog dana kad mi je otac rekao, ne gledaj nikog s visine, budi marljiv i nikad ne odustaj. Znao sam da je to put koji moram krenuti da bih postao specijalac. Upornost, naporni treninzi, mnogo odricanja. To je mala cijena koju moram platiti kako bih jednog dana mogao reći da sam pripadnik najelitnije jedinice u Hrvatskoj. Ima mnogo gradova na svijetu, ali samo se jedan zove grad. Biser sinjeg mora i gospodarski raj primao je i grlio sve putnike namjernike. Mnogo je puta okružen i napadan, a sve to s jednim ciljem, da mu se skine barjak slobode. Pod okriljem našega svetoga Vlaha, zaštićen sa srđa i od mora zidom, sigurno je jedno. Prošlo se više, ponoviti neće. Bratska ljubav, čista, iskrena, zaštitnička. Kada je obukao odoru i rekao postajem specijalac, osjetio sam ponos, ali dječačku ljutnju jer nisam mogao ići s njim. Noseći zastavu u ruci, zagrlio me i rekao ne budi tužan, jednog dana ćeš ju i ti preuzeti. Čuvaj majku i sebe, neka ti je mirno more, i puna mreža. Puno sam zora dočekao, nadajući da ću ga vidjeti, iznad naše lijepe Istre, naše Hrvatske.
i onda je skočio. Još donedavno sam vodio sasvim uobičajan život. Život u kojem je gledati vijesti značilo slušati o terorizmu, otmicama i teškim kriminalnim radnjama. Odlučio sam se na promjenu. Danas sam dio elite u kojoj je najvažniji onaj prvi do tebe i čija je misija stvoriti i održati osjećaj sigurnosti za svakog građanina. Naš poziv nema radnog vremena i zato grad može mirno spavati jer mi tijemo nad njim. Jedna kap krvi prolivena za domovinu vrijedi više od mora domoljubnih govora. Doprinos antiterorističke jedinice Lučko u stvaranju samostalne i neovisne Republike Hrvatske je nemjerljiv. Samo su najbolji spremni odgovoriti izazovima svakog vremena, a ova jedinica je pokazala snagu i odlučnost u prijelomnim trenucima hrvatske povijesti. Počašćen sam jer mi je povjerena dužnost voditi Ministarstvo unutarnjih poslova i na taj način doprinijeti razvoju jedinice koja je danas odoljeva modernim izazovima onako kako je to činila u prošlosti, a koja će to, siguran sam, činiti uvijek kada domovina to od nje bude tražila. Stranice povijesti časno su ispisane, a stranice budućnosti ispisat će samo odabrani. Domoljublje i vjernost su vrline koje krase svakog pripadnika antiterorističke jedinice Lučko. Stopljene u jedno stvaraju neraskidivo doživotno bratstvo. Zahvalni sa ponosom nosimo stijeg preuzet od onih koji su ga prvi podigli ne tako davne 90. Spremni smo na žrtvu za domovinu i predaju tog stijega generacijama koje dolaze. Vođeni žarom ratnika i pobjednika, spremni smo u istom duhu odgovoriti na sve izazove vremena u kojem živimo. Pokušati biti pripadnikom antiterorističke jedinice Lučko može svatko. Ali samo najbolji hrvatski sinovi mogu kročiti stazom, utabanom žrtvom i ljubavlju prema jedinoj nam domovini i jedinici uz uzvik. Hvala, domovini vjeran.